Ma evo, što se tiče slanja vojske u misiju, što se tiče rata Ukrajine i Rusije, mi smo tu jasna stava i nedvosmislenoga. Bićemo protiv upletanja Hrvatske države, Hrvatske vojske, ugrožavanja nacionalne sigurnosti u ovu misiju i bilo koju drugu misiju, radilo se o jednom časniku u bilo kojem operativnom središtu ili poslije kada bude išlo na stotine hrvatskih vojnika i vojnikinja na ta ratišta. Tu je stav jasan, vidimo da je politika izdominirala i načelnika glavnog stožera, da su ga jednostavno ispolitizirali vojsku, da je ovdje jasno i građane Hrvatske moraju znati da će na kraju sinove svoje i kćeri slati sirotinja, a bogati volove. Hrvatska ima jedan jedini izbor, ovakva kakva je, nikako ova dva brda politika koja ratuju između sebe da bi opstali oni dva, Milanović i Plenković, nek politika mira u Ukrajini, mi kao država sa ovim ograničenjima gdje nam Plenković stavlja metu na čelo hrvatskome narodu, znamo što se događalo s onim dronom koji je pao ovdje nedaleko na Jarun, znači mi stavljamo metu, ugrožena nam je sigurnost i mi smo tu jasno protiv i za mir. Da hrvatska diplomacija koju su urušili dva diplomata Plenković i Milanović, ali jednostavno nema imenovane veleposlanike, vidimo da su nam urušili sigurnost i po pitanju znači SOA-e gdje se traži da da mjerodavno tko je veleizdajnik, a tko nije. Ja tvrdim da su veleizdajnici i kod uvođenja i modela načina eura, kod rasprodaje naših bitnih resursa nacionalnih kao što je INA, to je davanje u neprijateljske ruke, tako da su oni veleizdajnici, a SOA-u su ispolitizirali. U ovome trenutku mi moramo samo jasno i glasno biti kao jedinke. Vićete da će i se dosta uteći sabornice, neće glasati. Mi smo za mir, da Hrvatska zastupa mir, a nikako stanje Hrvatske vojske na ukrajinsko-rusko ratište i bilo koje misije, nego hrvatski vojnik na zaštitu hrvatske granice od ilegalnih migranata. Hvala lijepo.